76. Nešto obrazložiti, dva. Begrunde Zašto nisi došao? Hvorfor kom du Bio, bila sam bolestan, bolesna. Ja var syg, nisam došao, došla jer sam bio bolestan, bolesna. Ja kom ege fordi ja var Zašto ona nije došla? Wovo kom hun ege? Bila je umorna. Hun var Ona nije došla jer je bila umorna. Hun kom ikke fordi hun var træt. Sašto on nije došao? Hvorfor kom han ikke? Nije imao volje. Han havde ikke lyst. On nije došao jer nije imao volje. Han kom ikke fordi han ikke havde lyst. Zašto vi niste došli? Varfor kom ikke? Naš auto je pokvaren. Vår bil var i Nismo došli jer je naš auto je pokvaren. Vi kom ikke fordi vår bil var i stykker. Zašto ljudi nisu došli? Hvorfor kom folk ikke? Propustili su vlak. De nåede ikke toget. Ni su došli, jer su propustili vlak. De kom ikke, fordi de ikke nåede toget. Zašto nisi došao? Došla. Hvorfor kom du ikke? nisam smio. Ja je morde ike. Nisam došao, došla, jer nisam smio, smjela. Ja kom ike, fordi ja ike morde.